Što se toga tiče, dakle, prvo nekoliko fakata, jer vidim da idu razni komentari. Dakle, nije riječ o nikakvom dužnosti, riječ je o državnom službeniku. Riječ je o čovjeku koji nije član niti jedne stranke. Dakle, nema nijeke veze ni sa HDZ-om, a koliko vidim, nema veze ni sa SDSS-om. Dakle, riječ je o čovjeku koji se zaposlio u vladi, ne znam prije koliko godina, na natječaju i iz tog bazena ljudi koji rade tamo je odabran da obavlja ovu dužnost koja je, kažem, dužnost državnog službenika, ne dužnosnika, dakle, nije nikakva politička funkcija. Mi smo ga danas razriješili, te dužnosti na telefonskoj sjednici vlade. Kao što znate, cijela istraga i sam proces koji će se dogoditi u vezi ovog nevjerojatnog poteza da se dogodila takva nesreća gdje je baš on udario dijete, da nije stao, nije pružio pomoć i nedopustio. Mi smo reagirali odmah, ja sam o tome razgovarao još čim smo to saznali, mi dok smo u biti uopće postali svjesni o kome se radi. Prvo sam vidio vijest da se dogodila nesreća, onda smo postali svjesni o kome riječ, čuo sam se sa potpredsjednicom Šimpragom, reagirali smo odmah.